Dana 14. listopada 1991. pripadnici 56. bojne iz Kutine, pričuvne policije i druge bojne 105. brigade ZNK-a iz Čazme u jutarnjim satima započeli su oslobodilačku akciju koja je rezultirala oslobađanjem sela Bujevice, prvom oslobođenom mjestu na Novljanskom bojištu. Istodobno, na južnom dijelu Novljanskog bojišta, uz potporu 2 tenka, okupirani Jasenovac napali su dijelovi 1. gardijske brigade Tigrovi i borbena skupina HOS-a, koji su se probili do samog ulaza u mjesto. Srbi su se reorganizirali, zaustavili napad i uz potporu 3 tenka JNA obranili Jasenovac. Daleko uspješnije, iako nije bio podržan adekvatnom topničkom pripremom, okončan je napad na Bujevicu, selo na dominantnom položaju, otkuda su konstantno granatirana okolna sela. Nakon nekoliko sati borbe, Srbi su se povukli u Lovsku, a u Bujevicu prvi ulaze pripadnici 1. satnije 56. kutinske bojne. U borbi nije bilo poginulih, dočim su neprijatelju naneseni gubici i zaplijenjena znatna količina oružja i streljiva. Iako je akcija pokazala određene slabosti u organizaciji, oslobađanje Bujevica bilo je od velikog značenja za moral branitelja i lokalnog stanovništva. Za ovaj uspjeh i promjenu stanja na Novljanskoj bojišnici vrlo važnim pokazalo se postavljanje pukovnika Rudija Stipčića za zapovjednika operativne grupe Posavina. Suočen s krajnje nepovoljnom situacijom i jasno uvidjevši probleme i nedostatke, Stipčić je počeo uvoditi promjene u sustav aktivne obrane. Stoga je pokrenuta koordinirana akcija prema okupiranom Jasenovcu i Bujevici. Kao odgovor, pobunjeni Srbi i JNA nekoliko su dana snažno napadali Novsku, ali su napadi uspješno odbijeni. Štoviše, hrvatska strana postupno je preuzimala inicijativu i uskoro je pokrenuta oslobodilačka operacija širokih razmjera. U povezanim operacijama Orkan 91, Otkos 10 i Papuk 91 oslobođen je veliki dio okupiranog teritorija zapadne Slavonije, a dalje napredovanje zaustavljeno je potpisivanjem Sarajevskog primirja.